Radio Blatto. Lokalni izbori 2021. Srdačno pozdravljamo slušatelje Radio Blata u emisiji Lokalni izbori 2021. Odlukom Vlade Republike Hrvatske odlučeno je da će se izbori za članove gradskih i općinskih vijeća te županijske skupštine, gradonačelnika, načelnika i župana održati 16. svibnja ove godine, a od 2. svibnja započela je i službena promidžba kandidata i kandidacijskih lista. Tim povodom u emisiji Lokalni izbori 2021. danas svoju kandidaturu za načelnicu općine Blato, kao i listu za članove općinskog vijeća, predstavit će kandidatkinja Hrvatske demokratske zajednice Blato, gospođa Franciska Jurišić-Bačić. Franciska, srdačno vas pozdravljam i dobrodošli. Dobar dan, evo pozdravljam sve vas ovdje na Radio Blatu i sve naše slušateljice i slušatelje. Kao što smo rekli, idete u utrku za načelnicu općine Blato, pa evo ja vam dajem priliku da se za početak obratite našim slušateljima. Pa da, Andreja, kao što si rekla, vjerujem da već svi u Blatu i znaju da sam prihvatila kandidaturu Hrvatske demokratske zajednice za načelnicu općine Blato. O tome su puno toga vjerojatno već i čuli putem naših društvenih mreža, jer mi smo u ovom predizbornu kampanju vodili u digitalnom obliku s obzirom na ovu epidemiološku situaciju. I kao što si rekla, pred nama su još jedni lokalni izbori na kojima zajedno odlučujemo o budućnosti našeg Blata. Sam moj dosadašnji rad i zalaganje pokazatelji su kako se Blato voli djelima, a ne riječima. Dužnost vaše načelnice obnašat ću odgovorno i časno, jer želim bolje mjesto za život nas i naše djece, bez podjela, a program koji ću danas predstaviti realizirati ću bez nepotrebnih zaduživanja. Evo, rekli smo u samom uvodu ove emisije da ćete kroz emisiju predstaviti i kandidacijsku listu, ali predstavit ćete i program s kojim idete u ovu izbornu utrku, pa izvolite. Hvala lijepo. Pa prije svega bi naglasila kako je cilj mog programa ravnomjeran razvoj i napredak općine Blato kroz punu veću transparentnost u raspolaganju javnim sredstvima općinskog proračuna i razduživanje općine koja se u proteklom mandatu zadužila za 10 milijuna i 200 tisuća kuna. Uspostavit ću kvalitetniju suradnju sa županijom i resornim ministarstvima, što sad nažalost nije slučaj, poboljšati i raditi na razvoju prometne infrastrukture, uspješnije koristiti fondove Europske unije, sredstva državnog proračuna i javnih poduzeća. Biću u svakodnevnom kontaktu s našim obrtnicima, gospodarstvenicima i poljoprivrednicima, kojima ću biti oslonac pri korištenju poticajnih mjera Ministarstva poljoprivrede kroz sredstva Europske unije. Unaprijedit ću i postojeće demografske mjere i poboljšati položaj našim umirovljenicima, ali i podignuti razinu kvalitete turističke ponude za 370 naših malih iznajmljivača. Ovaj izborni program koji ću predstaviti usuglašen je sa stručnim odborima općinske organizacije Blato, kao i nadležnim županijskim i državnim institucijama koje u njegovoj realizaciji mogu pružiti stručnu i financijsku pomoć. Program koji ću predstaviti čine gospodarstvo, industrija, poljoprivreda, turizam, infrastrukturni, komunalni i kapitalni projekti, odgoj i obrazovanje, kultura, zdravstvo i socijalna skrb te sport. Pa evo, dopustite mi da odmah krenemo sa gospodarstvom. U području gospodarstva ići ćemo prema provedbi poticajnih gospodarskih mjera općine Blato kroz poticajne mjere u zapošljavanju nezaposlenih osoba, kroz poticajne mjere u zapošljavanju visokoobrazovanih osoba i u subvencioniranje kamata na poduzetničke kredite. Općina Blato će biti stručna pomoć poduzetnicima u pripremi projekata za bespovratno financiranje iz nacionalnih izvora i fondova Europske unije, te će osloboditi od plaćanja komunalnog doprinosa
doprinosa pri izgradnji novih proizvodno-poslovnih prostora u poduzetničkim industrijskim zonama. Također, intenzivnije ću surađivati s udruženjem obrtnika, te raditi na prilagođavanju srednjoškolskih programa potrebama gospodarstva. U području industrije, općina Blato će biti potpora tvrtki Radež u pripremi rekonstrukcije luke Bristva za mogućnost prihvata manjih teretnih brodova i izgradnju suhog doka za izgradnju brodova. U području poljoprivrede bit ćemo potpora okrupnjivanju poljoprivrednog zemljišta kao temelj suvremenog načina uzgoja poljoprivrednih proizvoda kroz realizaciju nove katastarske izmjere, te poticati organiziranje i prisustovanja na sajmovima i manifestacijama u okviru promidžbe ruralnih proizvoda, objekata i seoskih domaćinstava. Radit ćemo na poticajnim mjerama za poljoprivrednike, te biti pomoć pri ulaganju u unapređenje poljoprivredne proizvodnje i prerade korištenjem bespovratnih sredstava fondova Europske unije. Što se tiče područja turizma, svakako idemo prema novom uredu turističke zajednice općine Blato, jer mislim da nije lijepo da nam turistički ured smješten je ispod skala. Moramo imati jedan reprezentativno mjesto, jer je to prvo mjesto, možemo reći, gdje naši turisti prilikom traženja određenih informacija dolaze u kontakt sa turističkim djelatnicima. Jel imate možda već sada viziju gdje bi to moglo biti? Da, razmišljali smo o, evo, nažalost, zbog nerada, mogu reći tako, i nezainteresiranosti sadašnje vlasti da Privredna banka Zagreb ostane u Blatu, gdje smo ostali kratki za jednu instituciju, što u konačnici otežava svakodnevni život i kvalitetu života naših sugrađana. Jedan dio prostora, znači bivše Privredne banke Zagreb, išao bi za ured turističke zajednice općine Blato. A da li ste razmišljali možda o tome, iako ovo nije, sada govorimo o turizmu, ali kako ste spomenuli odlazak Privredne banke Zagreb, možda i povratak poslovnice u Blato? Također, kao vaša buduća načelnica, zalagaću se za dolazak još jedne banke u naše mjesto. Znamo da s radom, odnosno moram to tako reći, neradom sadašnje vlasti u općini smo ostali zakinuti za dosta tih institucija koje su otišle, i ja ću se podruditi kao vaša buduća načelnica da još jedna banka dođe u Blato. Sjetimo se da je prije bila Dubrovačka banka, pa smo imali OTP i Splitsku koje su se spojile, bila je PBZ, sad smo praktički ostali na samo jednoj banci na Splitskoj, uz to da imamo i poštu koja neke poštanske usluge bankarske može isto tamo održavati. Ali kao vaša načelnica definitivno ću se založiti i potruditi da još jedna banka dođe u naše Blato. Recimo, možemo ispomenuti situaciju da s obzirom na sad, dakle, banka, pošta i sve to, ljudi subotom recimo ne mogu obavljati usluge platnog prometa, ne koriste svi internet bankarstvo, hoće li se nešto promijeniti na tom planu? Tako je, drago mi je, Andreja, što si to spomenula, to je zaista veliki problem, pogotovo recimo radnici koji rade svaki dan do tri, zatvori im se banka a trebate nešto napraviti. Kao vaša buduća načelnica, jedan od mojih prioriteta će definitivno biti razgovor sa vodstvom banki koje se nalaze na našem području, kako bi se prilagodila radno vrijeme potrebama naših korisnika, odnosno njihovih korisnika, a naših stanovnika, odnosno mojih sugrađana, jer te banke i žive od nas i mislim da moraju se našim uvjetima, odnosno načinu života, i prilagoditi. Evo, se izvolite. Hvala lijepa na pitanju. Dalje, što se tiče područja turizma, svakako moramo izraditi strategiju razvoja turizma općine Blato, urediti pristupne ceste u blatskim uvalama, te moramo raditi na sinergiji svih dionika u turizmu kroz privlačenje investitora i kvalitetnu promociju. Na taj način ćemo produljiti turističku sezonu uz proširenje turističke ponude pomoću selektivnih oblika turizma. Kroz izradu projekta šetnice uz more na južnoj obali, kroz razvoj gastroenoturizma, rad na boljoj promociji, organiziranje manifestacija u suradnji s blatskim vinarima, maslinarima i ugostiteljima, kroz razvoj sportskog turizma,
uređivanje šetnica, biciklističkih, planinarskih staza te organizacijom raznih natjecanja. Evo, imali smo trilaton ove godine na otoku Korčuli, Blato je zaobiđeno, mene to zaista žalosti, ali u ovoj korona situaciji mislim da ovako jedno događanje je žalosno što nismo bili dio njega. Zatim, kroz razvoj vjerskog turizma, temeljeno na Blatskoj župnoj crkvi svih svetih s mramornim sarkofagom Svete Vincence, nebeske zaštitnice Blata, te svetište Blažene Marije Propetog Isusa Petković sa sarkofagom Blaženice. Kroz razvoj kulturnog turizma, kroz razvoj izletničkog turizma, kroz kulturne i zabavne sadržaje u Blatskim uvalama. Ovdje moramo povećati brojnost tih kulturnih događanja i njihovu kvalitetu. Kroz povećanje i obogaćivanje turističkih kapaciteta, uređenje i održavanje javnih plaža, elektrifikaciju uvala, te kroz uređenje centra Prigradice s odgovarajućom sportskom i ugostiteljskom ponudom. Kako sad to zamišljate? Recimo konkretno uređenje centra Prigradice. Ovako, ono što svi znamo, pa evo i ti većinu vremena ljeta provodiš u Prigradici, možda si najbolje upoznata s tim i vidiš situaciju kakva je u sadašnjem vremenu. Znači, problem je neodržavanje sportskih terena u Prigradici. Oni su zaista derutni i zapušteni. Evo, ja znam kad mi, kao evo sad malo ću napraviti jednu digresiju, kad preko ljeta organiziramo za djecu razna događanja u sklopu društva Naša djeca Blato, koliko puta su naše članice morale ići pomesti. To je igralište, samo pomesti, a da ne govorim drugo. Mi ćemo uređenje sportskih igrališta u Prigradici prijaviti na natječaj. Recimo, ove godine imamo natječaj od Dubrovačko-neretvanske županije za uređenje tih igrališta. Znači, postoji način, samo treba znanje, volja i želja za napretkom mjesta. Evo, dalje što se tiče turizma, ovo sve što sam navela će biti poticaj podizanja razine kvalitete smještajnih objekata u privatnom smještaju uz mogućnost korištenja bespovratnih sredstava iz nacionalnih i fondova Europske unije u cilju konkurentnosti blatskog turizma. Što se tiče infrastrukturnih, komunalnih i kapitalnih projekata, vjerujem da su vaši slušatelji ili jedan dobar dio njih već i upoznat s njima, jer smo mi prilikom izlaganja našeg programa i predstavljanja liste online, koji se mogao pratiti putem YouTube kanala i Facebook stranica općinske organizacije HDZ-a Blato, ih i predstavili. Ali za one koji možda nisu čuli, evo, dopustite mi i da to predstavim. To je dovršetak odvodnje oborinskih voda iz središta Blata, odnosno urbanističko rješenje komunalnog uređenja Ex-Petković Zlinje. Sad malo nam pojasnite to, evo, živo nas zanima što je planirano kad dođe do dovršetka odvodnje oborinskih voda iz središta Blata, što se planira na onom prostoru? Pa je ovako, po meni je ovaj jedan od najbitnijih projekata koji je vezan za Blato, jer su cijevi stavljene tu gdje su Ex-Petković Zlinje, malo kraj stare uljare, negdje kod Rišpula od Svetog Liberana i onda nema do Despota ništa napravljeno. U polju već ima kanal s velikim sifonom, odnosno bazenom. To je veliki zahvat, jer bi se onda trebalo bi se skroz prokopati ispod kružnog toka do tunela. To je veliki zahvat, ali Blato to zaslužuje. Zašto? Jer kad uredimo taj prostor, mi ćemo onda dobiti, to je stvoriti preduvjeti izgradnje igrališta za male sportove i pomoćnog igrališta Blatskog športskog kluba Zmaj, ali i dječjeg igrališta. Tako da bi ovaj centar Blata, koji sad, možda je malo teška riječ, ali kad padne puno kiše, postaje bazen i ruglo. Sad bi se uljepšao i konkretno bi se taj neiskorišteni prostor iskoristio. Dalje, što se tiče infrastrukturnih, komunalnih i kapitalnih projekata, to je rekonstrukcija ceste Blato-Karbuni. Da, slušatelji, dobro ste čuli, Blato-Karbuni, a ne samo Sitnica-Karbuni. Smatram da kad idemo u nekakav projekt, da trebamo biti konkretni, jasni i cjelovito ga provesti, a ne raditi polovične stvari. Od polovičnih stvari nema ništa. Blato zaslužuje kompletnu rekonstrukciju ceste Blato-Karbuni. Zatim, asfaltiranje i uređenje ceste Grščica-Karbuni, uređenje obalnog pojasa luke Prigradica do gradnja luke, vodoopskrba Potirne i Garme, vodoopskrba dijela naselja Blatu uz prometnicu za Prižbu, uređenje asfaltiranje ceste Karbuni, odnosno Zaglav Potirna, uređenje zapadnog ulaza u Blato,
dovršetak izgradnje dječjeg vrtića Blato. Možda sad neki se pitaju zašto dovršetak izgradnje dječjeg vrtića Blato, pa vrtić se gradi, je, ali ono što većina ljudi u Blatu ne zna je da se izgradilo samo pola vrtića. Znači, vrtić koji je sad izgrađen, evo i to je jedno polovično rješenje koje nažalost nije dobro napravljeno, ali ja kao vaša buduća načelnica ću se zalagati da sva djeca za koju od njihovi roditelji odluče da idu u dječji vrtić Blato, idu u jednu instituciju, a ne kao što je sad će biti slučaj kad se otvori ovih pola vrtića, da će jedan dio djece biti u novom objektu, a jedan dio ostaje u starom objektu. To je za mene neprihvatljivo. To su podjele od najmanjih nogu, a mi kao mjesto koje se okreće mladima, djeci, koji želi prosperitet, mora od najmanjih nogu biti jednako za sve. Dobro, ali recimo sada će u novom vrtiću biti ta jaslička skupina. Znamo da postoji problem sa jaslicama u Blatu i tako da svi roditelji nemaju prilike da mogu ostaviti dijete u jaslicama i to je veliki problem. Vjerojatno će sada taj jedan kat dobro doći u ovom trenutku. Tako je, ali to je opet polovično rješenje. Znači, u tom novom vrtiću ćemo dobiti jaslice, što je pohvalno, i jedna grupa će ići djece. Ja se pitam, ko će biti ta osoba koja će reći vaše dijete, sad nevezano uz jaslice, ide u novu zgradu, a ovo ostaje u starom dijelu zgrade. Ja mislim, kad se stvari rade, da se trebaju raditi kako spada i svoj djeci jednaka prava i jednake mogućnosti. Ali nemojte se bojati, kad ja postanem vaša načelnica, izgradit ću vrtić kakav Blato zaslužuje. Jer kad se vrtić gradi, trebamo gledati ne samo sadašnje potrebe, jer ovom izgradnjom sadašnjeg vrtića nisu zadovoljeni sadašnje potrebe, a da ne govorimo o budućim potrebama Blata. Što se tiče daljnjih kapitalnih projekata, ovdje bih naglasila i nastavak izgradnje kanalizacijskog sustava Blato kroz izgradnju druge faze kanalizacijskog podsustava otpadnih voda u Blatu te rekonstrukcija i zamjena cjevovoda tekuće pitke vode. Kroz početak izgradnje sustava odvodnje sjeverne i južne obale te rekonstrukcija i zamjena cjevovoda, izmještanje reciklažnog dvorišta za građevinski otpad sa sitnice na lokaciju kućišta, kroz novu geodetsku izmjeru katastarske općine Blato te kroz izmjenu prostornog plana uređenja općine Blato. Također, krenut ćemo i u projekt početka izgradnje obilaznice Prižbe, što je izuzetno važno trećem redu na Prižbi, te nastavak uređenja održavanja poljskih puteva. Poljski putevi su u jako lošem stanju, popucali su i naši poljoprivrednici ne zaslužuju takvo stanje, ali kao vaša načelnica i taj problem ću riješiti. Zatim ćemo raditi na izradi prometnog rješenja naselja Blato i izradi projekta uređenja školske zgrade u naselju Potirna. A što se tiče ove školske zgrade u naselju Potirna, kakva bi funkcija trebala biti? Neka muzejska ili nešto? Što ste planirali tu? Što se tiče uređenja školske zgrade u naselju Potirna, koja je sad zapuštena, kao i njezin okoliš, napravit će se projekt koji će se dati za korištenje stanovnicima općine Blato. Zašto tu se ne bi nekad mogla organizirati neka ljetna škola, nekakva promocija knjige? Zašto naši planinari ne bi mogli koristiti tu zgradu? Znači, imamo zgradu, totalno neiskorišten prostor. Idemo živjeti svaki dio naše općine, ja sam za ravnomjeran razvoj, idemo dati nešto i Potirni. Što se tiče odgoja obrazovanja uz dovršetak izgradnje dječjeg vrtića, svakako bi navela i besplatne udžbenike za sve učenike srednje škole Blato. Na ovaj način svi mi privlačimo srednjoškolce da dođu u Blato, jer je veliko olakšanje roditeljima da ne moraju kupiti srednjoškolske udžbenike. Znamo da Vlada Republike Hrvatske već financira udžbenike osnovnoškolcima, naša Dubrovačko-neretvanska županija radne bilježnice i sljedeći taj pozitivan trend mi idemo prema ovoj mjeri. Nagrađivati ćemo izvrsne učenike te stipendirati studente deficitarnih zanimanja. Što se tiče kulture, ovdje ćemo ići prema projektu izgradnje nove zgrade Narodne knjižnice Blato. Mislim da kao ravnateljica knjižnice, mislim da najbolje. Postoji nekoliko opcija i ja sad ne bih voljela reći to će biti tu i tu, a onda za par godina će biti na drugoj lokaciji, pa će mi ljudi reći, sjećaš li se kampanje 2011. godine kad si krenula u utrku za načelnicu općine Blato, rekla si da će biti na tom mjestu. Da. Najbitnije ono što ja
i moj tim vidimo potrebu Blata, knjižnica odavno postoji u Blatu, a sadašnji prostori ne zadovoljavaju potrebe i građom i što se tiče korisnika. Na primjer, zašto naši danas umirovljenici ne bi ujutro došli u čitaonicu u skladu s epidemiološkim mjerama i pročitali svaki dan dnevni, tjedni tisak? Nažalost, sad mi to njima ne možemo omogućiti, a ovim načinom ćemo obogatiti kulturni život Blata. Zatim dalje, uređenje gradskog trga sa spomenikom domovinskog zajedništva i ono što je bitno, organizacija i financiranje kulturnih manifestacija. Kroz ono što ja smatram da je jako bitno, što nažalost je općina sad ispustila, mislim nepravedno, a to je obilježavanje Dana pobjede i domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja. Taj je veoma važan datum, mogu reći jedan od najvažnijih datuma novijoj hrvatskoj povijesti, nekako u Blatu prođe nezamijećeno. Mislim da se imamo čime ponositi i da mi našim hrvatskim braniteljima to dugujemo. Pa to je možda malo i povezano s ovim i spomenikom domovinske zahvalnosti i uređenjem trga. Zatim, to se odnosi na ovaj trg dole kod Tomi, jel? Tako je. Što se tiče tog uređenja gradskog trga, to je ispred, to je pokraj starog hotela Lipa, odnosno ispred trgovine Tomi. Znači, taj projekt je započet još u vrijeme bivšeg načelnika Ive Gavranića i projekt je imao javnu raspravu. On je tu se raspravljalo, znači naš blatski kipar Ante Sardelić Kraljević je napravio, to jest 3 ljeta je radio na tom spomeniku i taj bi se spomenik trebao napraviti svoj odljev u bronci. Zašto spomenik domovinskog zajedništva? Taj spomenik će biti zapravo spomen svima koji su dali svoj doprinos u stvaranju samostalne i suverene Republike Hrvatske. On izgleda na način kao 3 kumpanjola koja su isprepletena, a to je nekako simbol i Blata, simbol slobode, borbenosti, i mislim da uz taj spomenik i kompletno uređenje našeg trga Blato će dobiti jednu urbani izgled. Zatim dalje ćemo raditi na obnovi starohrvatskih crkvica, nastavljat ćemo program istraživanja arheološke baštine Kopila, bit ćemo pomoć u održavanju etno kuće Barilo, te stručna pomoć župi svih svetih pri realizaciji projekta uređenja župne riznice kroz financiranje iz nacionalnih izvora i fondova Europske unije. Te ćemo biti podrška Viteškom udruženju kumpanija pri realizaciji projekta Doma kumpanija. A gdje bi to trebalo biti? To isto još imamo nekoliko lokacija kao i knjižnicu. Isto ne želim ništa pa da me neko ne uhvati za riječ. Dobro. Ali mislim da je kumpanija ponos Blata. Svi volimo, i recimo ove godine kad je bila Sveta Vicenca, svima nam je falila ta kumpanija. I mislim da ono što imamo, ono po čemu smo poznati, to trebamo i brendirati. I na ovaj način i kumpanija će dobiti svoje mjesto pod suncem u Blatu. Što se tiče područja zdravstva i socijalne skrbi, kad govorimo o mjerama u području zdravstva, tu bi svakako naglasila obnavljanje opreme ordinacijama opće medicine, dovršenje uređenja prostora hitne medicine, postavljanje nastrešnice na ulazu punkt hitne medicinske pomoći. Evo, mi i u oporbi kad smo bili, pokazali smo Blatu da nam je hitna vrlo bitna, jer smo nabavili 2 hvalevrijedna uređaja, možemo reći i prvi pokrenuli trend ovdje u Blatu, i to mi je izuzetno drago, jer je ovo najbolji pokazatelj i kad ste u oporbi, da ako želite da vaše mjesto napreduje, da to možete napraviti, jer smo nabavili i sad evo pokretni rengen koji je zaista uređaj s kojim se ne može baš svako pohvaliti. Mislim da su rijetki hitni punktovi hitne medicinske pomoći koji to imaju. Zatim ćemo dalje raditi na novoj rasvjeti heliodroma, na zadržavanju postojećeg standarda specijalističke zdravstvene zaštite, te ćemo biti pomoć pri upućivanju mladih liječnika na specijalizaciju. Uredit ćemo dječja igrališta. Što se tiče novčane naknade za novorođenu djecu, tu ćemo definitivno imati puno jasnije evidenciju nego što je to sad i kvalitetniju suradnju s roditeljima. Što se tiče nekakvih poticajnih mjera za mlade, tu bih definitivno naglasila ukidanje naknade za razvoj vodovoda za novorođenčad do 1. godine života, ukidanje komunalne naknade za novorođenčad isto do 1. godine života, oslobađanje od plaćanja komunalnog doprinosa u potpunosti za prvu nekretninu u Blatu. Ovo nije novost. HDZ je uporbi predlagao svoje amandmane ovakve stvari. Nažalost, nije
Nismo naišli na razumijevanje nezavisne liste SDP-a, ali evo, kad ja postanem načelnica, ovo ću definitivno uvesti, te oslobađanje od plaćanja komunalnog doprinosa za prvu nekretninu na ostalom području općine Blato u visini od 50%. Ono što je bitno, svake godine djeca će dobiti svoje božićne poklone. Ove godine, nažalost, se to nije dogodilo. Dobio se jedan zajednički božićni poklon. Po meni mogao se dati i taj jedan zajednički božićni poklon, ali pogledajmo malo okruženje. Druge općine i gradovi unatoč epidemiji su našli način kako da svako dijete dobije božićni poklon u skladu sa pravilom o tome, o dodjeli božićnih poklona, i mislim da je to ispušteno i nije definitivno pohvalno za sadašnju vlast. Zatim dalje ćemo sufinancirati tuđu njegu i pomoć u kući. Imat ćemo novost, umirovljenički dodatak. To je isto nešto što je HDZ predlagao, ali nažalost ni taj naš amandman nije prihvaćen. A što umirovljenički dodatak, malo nam objasnite. Evo ovako, ono što je bitno za reći, vjerujem da to u Blatu puno ljudi ni ne zna, da naši sugrađani, imamo jedan broj naših sugrađana, to će negdje oko njih 127, koji primaju mirovinu do 1500 kuna. Sad zamislite da vi, i to su tri kategorije, imamo ljude koji čak imaju mirovinu do 500 kuna, njih je nekih 50-ak. Zamislite da svaki mjesec živite od 500 kuna, pa onda do 1000 je nekih 20-ak, uglavnom do 1500 kuna je 127 ljudi. Mi želimo omogućiti ljudima dostojanstveno starenje. Toliko smo im dužni jer su oni svoj radni vijek ulagali u ovu općinu i njegov napredak, i mislim da moramo biti osjetljiviji nego što je sadašnja vlast pokazala osjetljivost prema toj skupini naših sugrađana, na način da će taj program se sufinancirati 1+1 u suradnji sa Dubrovačko-neretvanskom županijom. I mi smo predvidjeli proračunom da će općina Blato iz svog proračuna izdvojiti negdje oko 250.000 kuna. To naši umirovljenici zaslužuju. Dalje ćemo sufinancirati udruge i manifestacije socijalne skrbi. Bit ćemo pomoć pri podizanju kvalitete usluga doma Majka Marija Petković i pomoć u organizaciji projekta Organizirano stanovanje doma za odrasle osobe Blato. Isto tako, napokon će doći na red i udruga osoba s posebnim potrebama Vicenca. Znamo da se uređenje prostora stalno spominje, ali se prebacuje iz godine u godinu, iz godine u godinu. Po meni je to nedopustivo i ja ću to u svom mandatu riješiti. I za kraj, zadnja točka mog programa je sport, ali nimalo nevažna. Svakako ćemo donesti strategiju razvoja općine Blato, financirati zajednicu sportskih udruga, financirati djelovanja i događanja u sportu tijekom godine, održavati sportske objekte. S projektom izgradnje sportske dvorane definitivno idemo, kao i sa izgradnjom igrališta za male sportove i pomoćnog igrališta Blatskog športskog kluba Zmaj, te ćemo urediti biciklističke i planinarske staze koristeći fondove Europske unije. Evo, izložili ste program, sad dakako o programu se još svakako može raspravljati, međutim bit će vremena u programu Radio Blata. S obzirom da vam vrlo skoro ističe vaša današnja minutaža, ja bih još rekla da bi ja ovdje stavila broj 10, zabava. Zabava koju nam svakako treba. Što se tiče evo ovih dana, možemo svi oni koji prate društvene mreže, tu ste dosta aktivni, pa imamo spotove, vrijeme za Prižbu, vrijeme za Prigradicu, vrijeme za Gršćicu, ove sve uvale, samo se kratko dotaknite toga, a rekla sam, imat ćemo i prilike još kroz program Radio Blata razgovarati o svemu ovome. Tako je. Ovi svi, kao što se svi naši pratitelji na društvenim mrežama, vidjeli su da smo snimili te spotove. Zašto? Zato što je meni zaista bitno da se općina Blato ravnomjerno razvija. Evo, dovoljno je, prvi spot koji sam ja snimila je bio spot za naše naselje Potirnu. Po meni, kad dođete u Potirnu, prvo vidite zapušteni trg. To nije neki ogroman trg, nema tu puno ulaganja, ali taj mali korak bi bio dovoljan. Ni
sadašnja vlast nije o tome vodila brigu i to mene žalosti, iskreno. Tamo prema popisu stanovništva iz 2011. godine žive 23 naša sugrađanina. Svaki od ta 23 sugrađanina vrijedi jednako kao i svako od nas ko živi u Blatu. I ne smijemo nepravedno zapuštati dijelove naše općine. Što se tiče projekata koji su uvezani za svaku uvalu, meni je vrlo bitno kao je mom timu povezati te uvale. Pa zato imamo recimo cestu Grščica-Karbuni, odnosno Zagla-Potirna i da sad sve ne nabrajam. Vrlo bitna je ta povezanost između uvala i jednak i ravnomjeran razvoj svih dijelova naše općine. Evo, što se tiče cijelog programa, ja vjerujem da su neki od naših sugrađana se već i upoznali s njim, jer mi smo brošuru sa programom poslali na kućne adrese, a oni koji još nisu dobili, to će definitivno i dobiti. Također, ja ću voditi računa o svim institucijama koje se nalaze na području naše općine, kako se ne bi dogodilo da neke od njih ju napuste, čime se direktno ugrožava životni standard naših sugrađana. Evo, puno sam toga nabrala. Program je bogat, ali je program potreban. Blatu su svi ovi projekti potrebni. I ja vjerujem da sada naši slušatelji govore što je ona tu svašta naobećavala, kad će ona to stići. I da će drugi obećavati. Ali, dragi moji sugrađani, razlika između mene i mojih komponenata je ta što ću ja svoje, svoje obećanja i ostvariti. Eto, malo prije dok smo dogovarali emisiju, rekli smo da ćemo jedan glazbeni broj, ali minuta stvarno nema, pa vas pozivam da nam predstavite i listu kandidata Hrvatske demokratske zajednice, odnosno vaš tim na ovim izborima. Pa evo, ja osobno ne vjerujem u one koji misle da sve mogu i znaju sami i zato je tu moj tim ljudi koji ću predstaviti samo imenom i prezimenom jer mislim da ih svi dobro znate. To su uz mene kao nositeljicu liste za općinsko vijeće općine Blato Želimir Bosnić, Toni Farac, Katarina Kovačić, Ivan Bačić Živo, Marija Žabica, Nikola Mirošević, Petra Žanetić, Igor Žaknić, Perica Sardelić, Jelena Šeparović, Kata Bačić i Josip Čerina. Navela bi kako smo mi prilikom slaganja ove liste vodili računa o ravnopravnosti spolova, te da je prosjek godina naše liste 38. Mislim da su to prave godine za napraviti nešto za svoje mjesto, jer su ovo ljudi koji prepoznaju potrebu i dišu za svoje mjesto. Eto, ja vam se na kraju ovog razgovora srdačno zahvaljujem. Sljedeću emisiju imat ćete u sljedeći petak u našem programu. Tada ćemo vam i zaželjeti sreću na izborima, a do tada do slušanja uz pjesmu koja će vas pratiti u kampanji. Evo, ja se zahvaljujem svima koji su me slušali. Ja definitivno želim poručiti svojim sugrađanima da sam spremna preuzeti odgovornost, a vas, dragi moji sugrađani, pozivam da 16.5. izađete na izbore i svoje povjerenje date HDZ-u, mom timu i meni, jer je sad vrijeme da zajedno, bez podjela, radimo za Blato ugleda i ponosa. I za kraj, sam pozivam Radio Blato da svoj fokus evo usmjeri sad baš na Blato, jer nam Blato mora biti prioritet i da organizira uživo sučeljavanje svih kandidata za načelnika, odnosno načelnicu općine Blato, te ovim putem pozivam i svoje komponente da se sučeljavanju odazovu. Evo, hvala ja se lijepa. Nadam da su čuli, a mi ćemo, ukoliko svi pristanu, vrlo rado biti i domaćini sučeljavanju. Zahvaljujem, slušali ste emisiju Lokalni izbori 2021. Emisiju uredila i vodila Andreja Joković. Drži me, ljube, za riječ.
from, cause you here with me. It don't matter how you got here, air or sea. See, we all here together now. Hand